Stojan je evo već po drugi put u Podravskim Sesvetama. Dolazi nam iz mjesne zajednice Nožičko iz Bosne i Hercegovine. Recite nam kako vam je ovdje kod nas evo u Podravskim Sesvetama. Mi smo stigli po prvi put ekipa. Ja sam prošle godine boravio u jednom drugom svojstvu vezano za porodice Zvonar. Nama je ovdje veoma, veoma lijepo, tim više što smo primljeni kao da smo mnogo puta do sad dolazili. Osjećamo se kao kod svoje kuće. Posebno nam se sviđa što se ovako lijepo provodi jedan tako sportski i zabavni život, kako ste i naslovili, Podravina i Slavonija u starim sportskim igrama. Naša ekipa je mala, ali je to početak i imamo namjeru da se ova naša saradnja i kontakti prošire, da dođemo i narednih godina i da budemo mnogo brojniji nego što smo ovog puta za početak učinili. Da li je kod vas u mjesnoj zajednici ili šire u Bosni i Hercegovini, da li se njeguje stari sport? Pa manje nego kod vas svakako, ali ima planova na nivou opštine Srbac koje pripada mjesna zajednica. Međutim, i mi smo zacrtali putem naše jedne sekcije koja je pri Socijalističkom savezu. Sekcija je napravila jedan program gdje upravo želi da se bavi ovako slično po uzoru kao kod vas, starim sportoma, kako vezanim na području Bosanske Krajine, tako i sa područja ovog Podravine i Slavonije, tim više što je baš opština Srbac i mjesna zajednica čija je mjesto baš na području Srpca, graniči sa Slavonijom, odnosno mi smo najbliži iz dijela Bosanske Krajine ovim krajima, imamo mnogo zajedničkoga. Pa se nadam da ćemo odavde prenijeti niz običajnih i tih sportskih igara, kao i naša da je tradicija i da kao da se kod nas prikazivali, jer ima znakova i ja kao generacija pamtim mnoge sportske igre da se igrale kod nas koje momentalno se baš nisu planske, ali su zapamćenje još uvijek. Da li ste do sad možda nastupali negdje drugdje, recimo u Brođancima, na Smotri folklora u Zagrebu, u Sigetvaru? Mi nismo do sad nastupali na području Socijalističke Republike Hrvatske, ali imamo želju da dođemo u Brođance, dogovorit ćemo se koji će biti naš tretman, tim više što kod nas je tek u začetku jedan veći rad na sportskom, kulturnom i zabavnom planu. Pa želim vam puno uspjeha u daljem radu i doviđenja do iduće godine. Hvala lijepo. Doći ćemo sigurno iduće godine masovniji i spremniji.